Dobrodošli, dragi moji! Danas vam donosim recept za kolač koji je izgledom jako zanimljiv, a u stvari je priprema prilično jednostavna. Za biskvit pripremite šećer i vanilju, brašno, bjelanjke, žumanjke, ulje, vodu i prašak za pecivo. Mlijeko, gustin, kiselo vrhnje, vanilju i šećer za kremu. Vodu, šećer, 2 pakovanja preljeva za torte i ovdje ima marelice iz konzerve. Alternativno možete koristiti i breskve iz konzerve, komadi će biti malo veći, ali će kolač biti jednako ukusan, a to sam već testirala. U prvom koraku bjelanjke i prstohvat soli umutite u čvrsti snijeg. Stavite žumanjke u posudu za miješanje i dodajte šećer i vanilju. Miksajte dok se ne stvori pjenasta i svjetlo žuta smjesa. Postepeno ulijevajte vodu i ulje. Pomiješajte brašno i prašak za pecivo i prosijte preko smjese od žumanjaka. Pošto je smjesa prilično gusta, dodajte kašiku ili 2 od snijega od bjelanjaka i slobodno malo brže umiješajte. Preostali snijeg od bjelanjaka umiješajte laganim pokretima. Kalup obložite pek papirom, možete ga pomastiti ili kao ja pošpricati vodom. Tijesto poravnajte pa pecite u zagrijanoj rjeni na 175 stepeni gornji donji grijač otprilike 20 do 25 minuta. Nakon pečenja ga izvadite iz rjerne i odstranite korišteni pek papir. Zatim biskvit vratite u kalup, a ja to radim na ovaj način. Prekrijte biskvit čistom kuhinskom krpom i ostavite da se potpuno ohladi. Ovaj korak je opcionalan, znači volim da stavim obruč za kolače kako bi mi kolač kasnije svuda imao istu debljinu, ali vi to naravno ne morate raditi. Sad pripremite kremu tako što ćete 200 ml od ukupne količine mlijeka sipati u jednu posudu, a preostalo mlijeko u lonac i zagrijati na šporetu. U ovih 200 ml dodajte šećer, vanilju i gustin. Miks gustina i mlijeka dodajte u vrelo mlijeko u stalno miješanje. Zatim nastavite da miješate dok se ne stvori gusti puding. Lonac maknite s vatre i odmah umiješajte kiselo vrhnje. Kremu odmah nanesite na ohlađeni biskvit. Ostavite kolač da se ohladi dok krema ne postane čvrsta, to traje jedno 30 do 45 minuta. Sad poredajte marelice, ali ih prije toga dobro odsjedite jer ako su mokre samo će se klizati po kremi. Kao što sam na početku već spomenula, za zamjenu možete koristiti i breskve iz konzerve, s obzirom da ove marelice iz konzerve nije lako pronaći u supermarketu. Komadi će vam naravno biti malo veći, ali nama lično to nije smetalo. Kako bismo marelice fiksirali, potrebno je da napravimo preljev za torte. Sadržaj iz kesica sam sasula u lonac i sad dodajem šećer i vodu.
Sad kuhajte po uputstvu na pakovanju dok se ne stvori malo gušći preljev. Kako ne bih imala grudvica u preljevu, volim da ga saspem kroz sito, ali to je opcionalan korak. Preljev polako i ravnomjerno nanesite tako da na kraju svaka marelica ima svoj sjaj. Kad pravite klasično jaje na oko koristite vlasac i peršun, a za kolač koristimo pistacije. Kolač stavite na hlađenje na sat, 2 vremena, a poslije toga učinite ovo. Nadam se da vam se ovaj video dopao, a ako je to slučaj, dajte mi jedan like, pretplatite se na moj kanal i ne zaboravite da pritisnete zvonce kako biste bili obavješteni o mojim budućim videima. Hvala vam na gledanju, pa se vidimo u sljedećem videu.